Poštovani gledatelji, hrvatsko pravosuđe ima presedan kakav ne postoji nigdje u svijetu. Naime, USKOK je objavio da zbog najnovijih spoznaja iz afere Planinska, Petar Čobanković od optuženika postaje korpus delikti ili ti dokazno tijelo. O čemu se zapravo radi, pogledajte u priči koja slijedi. Afera teška 38 milijuna kuna doživjela je filmski preokret nakon što je HDZ-ova blagajnica Branka Pavošević svjedočila o Čobankovićevoj transakciji crnog fonda HDZ-a. Ona je dala izjavu pred sudom da je Čobanković njoj isplunuo 50.000 eura, na što je sudac zamolio da se ona izdržava književno. Pavošević je onda objasnila da ona ne priča u žargonu, nego da je Čobanković doslovno isplunuo novac iz usta. USKOK-ovi istražitelji su vrlo brzo otkrili šokantnu istinu. Petar Čobanković ipak nije preživio nesreću na raftingu 2006. No, predsjedništvo HDZ-a odlučilo zataškati taj slučaj i iskoristiti enorme Čobankovićeve kapacitete za puno važniji zadatak. Dežurni stranački liječnici Milinović i Hebrang izveli su operaciju u kojem su Čobankoviću odstranili organe i napunili ga s gotovo 13 milijardi kuna pronevjerenog novca. Glavu su mu napunili helijem kako bi mogao lagano lebljeti i od tad je Petar Čobanković postao mobilni crni fond HDZ-a. Pa to da se Sanader sjetio da sakrije novac, ukradeni novac u nečiji trbuh, to je čista genijalnost. Mislim, nitko normalan se toga ne bi sjetio da sakrije milijarde u nečiju utrobu. Kako bi održali privid da je Čobanković živ, HDZ-ovci su njegovo tijelo često pokazivali na javnim mjestima. Pokazivali su ga na domjencima i svečanostima, a ponekad ga u traktorskoj prikolici naprosto vozili kroz grad. Kad bolje razmislim, Čobanković je bio jedino mjesto u cijeloj državi gdje ste mogli sakriti 13 milijardi kuna u gotovini. No, kako su pohlepne HDZ-ovske ruke bez prestanka vadile novac iz Čobankovića, s vremenom je postao prelagan i heli ga je povukao u zrak te je odlebdio. Trenutno nitko ne zna gdje se nalazi, a navodno je s njim u zrak odletjelo i preostalih 5 milijardi kuna. Prema posljednjim informacijama, USKOK još nije u posjedu Čobankovićeva tijela, pa je pokrenuta potraga za njegovim odstranjenim organima. Tim povodom, na obavijesni razgovor pozvan je HDZ-ov stručnjak za iznutrice, Stjepan Fiolić. Za gledatelje Newsbara, Severina Vučković.